Poštovani gledatelji, dobra večer. Ja sam Josipa Kruljac, vi gledate vijesti i mreže TV Zagreb. Otvoreni smo za suradnju, ali u ovom trenutku nam nije jasno što gradski SDP želi. Rekao je tako zagrebački gradonačelnik Tomislav Tomašević nakon što je u petak raskinut koalicijski sporazum s platformom Možemo. Rekao je i da su spremni i na nove izbore ako do suradnje ne dođe. Na pitanje može li se reći da u Skupštini imaju većinu s Joškom Klisovićem i Davorkom Forijan iz SDP-a, odgovorio je da u ovom trenutku ništa ne može reći zato što se to mora najprije razjasniti unutar samog SDP-a. Kriza na zagrebačkoj političkoj sceni i dalje ne jenjava. Nakon što je gradski ogranak SDP-a raskinuo koalicijski sporazum s platformom Možemo, prvi čovjek grada i danas je komentirao probleme s političkim partnerima. Kaže kako u ovome trenutku nije jasno što SDP želi, ali da su oni i dalje otvoreni za reviziju sporazuma o suradnji. Pa ja sam jučer vrlo jasno rekao da smo sve točke koje smo stavili na gradsku skupštinu kao gradska uprava stavili u dobroj vjeri. Smatramo da su one bitne za razvoj grada i da očekujem da zastupnici glasaju po savjesti. Tako je jučer i bilo. Kako će biti daljnja suradnja sa klubom SDP-a, to će se vidjeti sljedećih dana. Upitan o tvrdnjama iz SDP-a da komunikacija ne postoji te da su pitanje novog gradskog zaduživanja dobili 8 minuta prije početka sjednice Skupštine, Tomašević je rekao da to nije točno. To je netočno i to sam jučer jasno rekao da je netočno. Znači, netočno je jer su naši koalicijski sastanci znali trajati po 3 do 4 sata, gdje bi ja osobno i moje zamjenice odgovarali na ama baš svako pitanje koje je gradski SDP imao. Ne vezano samo za ingerenciju gradske skupštine, nego za našu ingerenciju kao gradske uprave. Znači, nama baš svako pitanje, pa i 4 sata smo imali, je bilo trajanje tih sastanaka. S druge strane, ponovit ću još jednom, mi smo tjednima prije ove sjednice tražili sastanak sa SDP-om kako bi prošli kroz točke, oni su ga izričito u nekoliko navrata odbili. Tomašević pojašnjava da je upravo predsjednik gradskog SDP-a glasao da se kredit o zaduženju holdinga uvrsti u dnevni red sjednice po hitnom postupku. To su sve zapravo teze koje uopće ne drže vodu. Znači, problem je u komunikaciji, a sastanci se odbijaju. Nisu informirani, a ne žele se informirati. Znači, ja doista ne znam. Zato sam i rekao da ne znam što gradski SDP u ovom trenutku želi. Na pitanje može li se reći da u Skupštini imaju većinu s Joškom Klisovićem i Davorkom Forijan iz SDP-a, nije odgovorio jer, kako kaže, to se mora razjasniti unutar samog SDP-a. Ja mislim da je to loša komunikacija. Mi smo ih zvali na sastanke oko svega. Pazite, znači, odluka o refinanciranju, još jednom ću to reći, starog zaduženja holdinga. Znači, to je novac koji je potrošila stara uprava holdinga za vrijeme stare vlasti. Znači, samo 8% tog kredita je vezano za novo zaduživanje. Sve ostalo je refinanciranje, odnosno kasnija otplata već potrošenog novca prije nas. O tom procesu smo ih obavijestili još u lipnju. A protiv predsjednika zagrebačkog SDP-a Viktora Gotovca, danas bi predsjedništvo stranke moglo pokrenuti postupak izbacivanja iz članstva. Na sjednici Skupštine su unatoč svemu izglasane sve točke dnevnog reda. Uz ruke dvoje SDP-ovaca Joška Klisovića i Davorke Moslavac-Forijan prošla je točka o zaduženju zagrebačkog holdinga za 1.800.000.000 kuna te ona o zemljištu za projekt robotaksija Mate Rimca koje su navodno bile okidač za razlaz donedavnih političkih partnera. Završena je cjelovita obnova i dogradnja osnovne škole Ksavera Šandora Đalskog u Mlinarskoj ulici u Zagrebu. Radi se o investiciji vrijednoj oko 100 milijuna kuna, a učenici ove škole od sada će nastavu pohađati samo u jednoj smjeni. Stara, a nova. Tako bi se u tri riječi mogla opisati zgrada osnovne škole Ksavera Šandora Đalskog u Mlinarskoj ulici u Zagrebu. Nakon više od 2 godine ovim se hodnicima ponovno čuje dječji žamor, jer je upravo završena njezina cjelovita obnova i dogradnja vrijedna oko 100 milijuna kuna. To je vrlo ozbiljna investicija na razini godine, čak i proračuna grada Zagreba. Ali svaka kuna se u tom smislu isplati jer, kažem, ulaganje u obrazovanje nema cijenu. Znači, nama je apsolutni prioritet ulaganje u odgoj i obrazovanje, nove dječje vrtiće, nove škole, modernizirane, dograđene u svakom smislu. Htio bih zahvaliti još jednom i ravnateljima osnovnih škola koji su ove 2 godine prihvatili učenike osnovne škole Ksaver Šandor Đalski. Hvala vam na vašem gostoprimstvu.
I evo, sada to gostoprimstvo prestaje jer sad učenici, nastavnici i svi zaposlenici ove škole svoji na svome. Ovo je zaista zahvat par excellence po pitanju složenosti i po pitanju, dakle, i prostora, ali isto tako i inženjerskog aspekta u užem smislu, dakle, izvedbe, detalja, instalacija. Mislim da možete i sami se osvjedočiti, evo, u ovom prostoru više namjena, kako se zove, da je tome tako, jel da? Prekrasan prostor, ali isto tako vrhunski opremljen i vrhunski izveden. Nova zgrada opisana je kao mali grad. Kombinacija paviljonskog tipa zgrade s atrijskim te novim školskim trgom s tribinama za okupljanje i dvodjelnom sportskom dvoranom na čijem je krovu igralište otvoreno svoj djeci. A zadovoljstvo djece najvažnije je, ističe ravnatelj. Oni su dobili uređenu školsku zgradu, opremljenu suvremenim sredstvima i nastavnim pomagalima. Dobili su školsku sportsku dvoranu i kuhinju koju do sad nisu imali, novu suvremeno opremljenu školsku knjižnicu, mogućnost rada u jednoj smjeni. Dobili su uvjete koje bi trebala imati svaka suvremena škola. Siguran sam da će ova obnovljena i dograđena školska zgrada osnovne škole Ksavera Šandora Đalskoga dati novu kvalitetu života našim učenicima gradskoj četvrti Gornji grad Medveščak i cijelom gradu Zagrebu. Škola je nadograđena s 4 nove učionice, što znači da će biti jednosmjenska nastava, a krajnji je cilj organizirati školovanje u jednoj smjeni u svim zagrebačkim školama, zaključio je gradonačelnik. Sisačko-moslovački župan Ivan Celjak sa suradnicima i u pratnji Tomislava Dujmenovića, ravnatelja opće bolnice dr. Ivo Pedišić Sisak, obišao je radove na obnovi zgrade nove interne u krugu bolnice. Radovi su vrijedni preko 44 milijuna kuna, a njihov se završetak očekuje do svibnja iduće godine. Na zgradi nove interne u krugu Sisačke opće bolnice u tijeku je uklanjanje zidova, dotrajalih elektro i vodovodnih instalacija. Slijedi potom gradnja novih zidova, izmjena stolarije, proširenje dizela, kao i ojačanje konstruktivnih elemenata. Zadovoljni smo dinamikom radova. Kada govorimo o zdravstvenom sustavu Sisačko-moslavačke županije, uskoro očekujemo i dovršetak projekta za staru internu u krugu opće bolnice dr. Ivo Pedišić Sisak. Pri kraju je projekt za zgradu pedijatrije i očekujemo tijekom 10. mjeseca najkasnijim početkom studenog početak radova i na tim objektima. Nakon te obnove Sisačko-moslavačka županija dobit će novu bolnicu, ističe župan Celjak. Jer ćemo obnoviti i zgradu nove interne, i zgradu stare interne, i zgradu pedijatrije uz novo izgrađeni središnji paviljon. Isto tako bit će obnovljena i zgrada pulmologije, odnosno palijative u Petrinji sa proširenim kapacitetima. Obnovit ćemo i zgradu jodnog, tako da doslovno možemo reći da ćemo nakon ove obnove imati novi bolnički sustav sa sigurno kvalitetnijim uslugama za sve pacijente. Ova zgrada koju sad vidite iza je predviđena da bude po potpuno europskim standardima. To znači da će biti dvokrevetne sobe svaka sa sanitarnim čvorom, a isto tako i koordinarna jedinica koja je ovdje, koja će biti full opremljena, znači potpuno opremljena sa svime onime što treba biti i bit će napravljena na način kako standardi propisuju što se tiče koronarne jedinice. Znači, bit će u stvari odjeli koji će biti u potpunosti usklađeni sa europskim standardima, što nam stvarno jako puno znači i olakšava. A i pacijentima omogućava u stvari dobru skrb. Intenzivni radovi na sanaciji posljedica potresa u krugu Sisačke bolnice provode se uz pomoć vlade, nadležnog ministarstva i Sisačko-moslavačke županije. Naime, nama je bilo izuzetno teško raditi jer tijekom nekoliko minuta ovog potresa mi smo ostali skoro bez cijele bolnice i na nekoliko dana i bez svih bolesnika. Naime, neoštećena je bila samo zgrada ginekologije. Vrlo sreća je što smo imali ovu zgradu i započeli izgradnju središnjeg paviljona, što smo je uspjeli završiti sredstvima Europske unije i našim vlastitim i županijskim sredstvima, što smo uspjeli sanirati zgradu kirurgije, zgradu dermatologije, ali i velika pomoć nam je kontejnersko naselje koje smo dobili opet uz pomoć našeg župana i uz veliku pomoć grada Petrinje, gdje smo smjestili 28 kreveta, odjel pulmologije
i palijative. Sve zgrade čija je obnova najavljena oštećene su u potresu u prosincu 2020. a sredstva za njihovu obnovu osigurana su kroz Fond solidarnosti. Do kraja rujna u Lipovljanima bi trebali biti gotovi radovi na uređenju ostatka ulice Kralja Tomislava, od Fratrovog jarka do DVD-a Lipovljani. Završetkom ove investicije na dionici od mjesnog groblja do centra Lipovljana, ovo će mjesto dobiti potpuno novo ruho. U Lipovljanima se polako privode kraju radovi na drugoj fazi uređenja ulice Kralja Tomislava. Podsjetimo, nakon što je prošle godine uspješno završena prva faza uređenja te ulice, od mjesnog groblja do Fratrovog jarka, sada se uređuje nastavak te ulice i to na dionici od Fratrovog jarka do DVD-a Lipovljani. Radovi su u završnoj fazi. Rok za izvođenje je bio 3 mjeseca, tako da jasno da se malo kasni sa izvođenjem radova, što opravdano zbog vremenskih prilika. Ali evo, ono što je svakako treba naglasiti, da najkasnije do kraja ovog mjeseca, ovisno o vremenskim prilikama, da očekujemo završetak radova. Načelnik Horvat podsjetio je da je druga faza radova bila opsežna. U sklopu i ceste i pješačke staze da će se asfaltirati i svi kolni prilazi, dakle, na ovoj dionici. U sklopu tog projekta ćemo obnoviti i parking, odnosno ulaz u spremište DVD-a Lipovljani, koji je bio u jako lošem stanju, tako da evo, u sklopu projekta smo zapravo napravili maksimum koji smo mogli, obuhvatili smo i kanalizaciju i odvodnju slivnih voda, isto tako i DTK instalacije koje se nalaze u pješačkoj stazi, tako da sve ono što je bilo potrebno i što smo sad mogli, to smo napravili. Druga faza radova na uređenju ulice Kralja Tomislava vrijedna je oko 1.800.000 kuna. Ovaj projekt sufinancira i Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije sa 460.000 kuna, dok ostatak će financirati općina Lipovljani. Radove na drugoj fazi uređenja ulice Kralja Tomislava u Lipovljanima izvodi isti izvođač koji je radio i prvu fazu te ulice, te svi jedva čekaju završetak uređenja ulice Kralja Tomislava, koji sad zajedno sa evo i uređenim centrom i ostalim prometnicama čini jednu kompletnu i puno ljepšu cjelinu u samom centru Lipovljana. Kada se zbroje obje faze radova u ulici Kralja Tomislava, dolazi se do iznosa od gotovo 4 milijuna kuna, što nije malo novca za općinu kao što su Lipovljani, zaključio je načelnik Horvat. Više od 400 izlagača iz 10 zemalja na 10 hektara izložbenog prostora, te 30.000 posjetitelja. Rezultat je to netom završenog 29. jesenskog međunarodnog bjelovarskog sajma. Organizatori ne kriju zadovoljstvo, no vremena za odmor nema. Naime, već se planira proljetni sajam za koji je u ovom trenutku popunjeno 20% kapaciteta. Bjelovarski sajam vraća se na stare, uspješne staze. Naime, jesenski međunarodni Bjelovarski sajam, održan proteklog vikenda na sajamskom prostoru u Gudovcu, gotovo je oborio rekorde postignute 2019. godine. Izložbena površina je bila na 98% izložbene površine jesenskog sajma 2019. Dakle, to je tu negdje u otprilike 2%. Da li još u zadnja dva dana izlagač više došao ili možda jedan odustao, to je ovoga nije bitno. Mi smo, evo, vratili smo se otprilike na nivo prije pandemije. Uz središnju održan je i niz popratnih sajamskih manifestacija, odnosno Drvni svijet, sajam OPG-ova i eko proizvođača, te najposjećeniji Peti element, sajam grijanja i obnovljivih izvora energije. Dobro se pokazalo, evo, vidjeli smo da je to stvarno aktualna tema, ne samo u našim OPG-ovima ili ljudima koji imaju nekakve obrte ili nešto rade, nego jednostavno ima dosta i ljudi privatno koji troše dosta energije, i evo, cilj je i države i svih nas da u biti svako da ima nešto svoje. Ne više od toga, evo, to smo mogli čuti na predavanju, jer onda dolazimo do preopterećenja svih mreža. Kad bi svaka kuća u selu imala svoju struju i viška, da opet bi napravili problem, ali evo, jako zanimljivo, jako puno pitanja. A i Bjelovarski sajam uskoro bi mogao biti energetski samodostatan. Radimo projekta i sajam ima svoju struju. Evo, projekti su se počeli raditi,
Očekuju se i do kraja godine, prema informacijama koje smo dobili, i određeni natječaji gdje bi se i mi ko Sajam mogli javiti, i želje nam je da i mi imamo svoju struju, jer mi trošimo jako puno struje, nije to malo. Evo, 400-tinjak izlagača, svi trebaju struju. Imali smo slučaj u proljeće kada je bilo hladno, kada su svi koristili grijalice da nam je izbacivalo naše sklopke, tako da evo, radimo na tome. Vjerujem da ćemo, naravno, uz dobru suradnju i grada i županije, i mi imati evo, uskoro svoju struju. U sklopu jesenskog međunarodnog bjelovarskog sajma održana je i državna stočarska izložba, koja je ostvarila izvrsne rezultate, ali i pokazala brojne nedostatke. Staje su bile pune, životinja je bilo puno, bilo je preko 400 životinja. Dobro posjećeno, dobro prošlo. Imamo tu još mi puno toga i za napraviti. Recimo, infrastruktura nam je loša, naši krovovi su loši. Tu ćemo isto tražiti, i jesmo već tražili, obavili razgovore od države da nam se pomogne u tom dijelu. Završetkom jesenskog kreću planovi za proljetni sajam, na kojem bi zemlja partner trebala biti Republika Sjeverna Makedonija. Energetska kriza novi je strah u svijetu, te se države i lokalne jedinice pripremaju na sve moguće načine kako bi uštedile energiju. Tako se primjerice u Zagrebu javna rasvjeta 15 minuta kasnije pali i isto toliko ranije gasi. A kakav odgovor na energetsku krizu imaju manje lokalne jedinice? Odgovor smo potražili u općini Pisarovina. Rekordni toplinski valovi, suše, pandemija i rat u Ukrajini jedni su od uzroka globalne energetske krize. Ograničenjem opskrbe plinom od strane Rusije, europske zemlje na razne načine bore se za svaku uštedu. Noću više ne svijetle javne zgrade ni spomenici, ali izlozi su u mraku. Kod nas je među prvima gašenje javne rasvjete krenuo Vukovar, a rasvjeta u glavnom gradu pali se 15 minuta kasnije i isto toliko ranije gasi. Ipak, neke manje lokalne jedinice našle su drugačija rješenja za uštedu, ali i zaštitu okoliša, a to je zamjenom natrijevih za LED žarulje. Idemo u pravcu učinkovitosti i zaštite okoliša, i tu smo napravili, ja se nadam, veliki korak u tom pravcu, jer ćemo od ukupno 500 lampi koje smo do sad već izmijenili, još 1200 lampi otprilike izmijeniti i dobiti pokrivenu cijelu područje naše općine. Time ćemo uštedjeti na potrošnje električne energije, ali istovremeno je plan da u noćnim periodu od 24 sata pa ujutro do 4 sata barem smanjimo za 50% potrošnju tih lampi, što bi znatno smanjilo potrošnju, naravno, ali i opet bi sigurnost na području naše općine ostala koliko toliko prisutna. Problem zimi neće biti ni grijanje. Mi, osim općinskog objekta i dječjeg vrtića, nemamo velikih potrošača. Na našem području mi nemamo zemni plin, nego imamo ukapljeni plin. Naravno da je njegova cijena otišla gore. Ostali naši društveni prostori kojima raspolažemo su zapravo na pelete. Cijela struje nam je negdje 3 i nešto puta veća nego što je bila prije. Ali ako vlada primijeni ovaj kriterij koji je dat objavljen, onda ćemo se vjerojatno smanjiti na neki normalni nivo. Upravo energetska kriza tjera nas na veće razmišljanje o okolišu i njegovoj zaštiti. A upravo općina Pisarovina jedna je od rijetkih koja će uz uštedu energije zaštititi i okoliš. Vrijeme je za kratke vijesti. Kako poručuje iz grada Grubišnog polja, u samo 4 mjeseca iskorišteno je svih 200.000 kuna namijenjenih rješavanju stambenog pitanja mladih. Donijeta je stoga i odluka o zatvaranju javnog poziva, a iz grada poručuje kako su iznenađeni tolikim interesom mladih. Plan je, ako kriza znatnije ne ugrozi gradski proračun, naredne godine i povećati rezervirani iznos. A treba reći kako su programom mjera za poticanje rješavanja stambenog pitanja mladih bile predviđene 2 mjere. Prva je za kupnju stambenog objekta, građevinskog zemljišta ili gradnje kuće, a druga za poboljšanje kvalitete stanovanja rekonstrukcijom obiteljskih kuća ili stanova. 6 vatrogasnih društava koja djeluju na području općine Jasenovaca, koja su članovi općinske vatrogasne zajednice,
Sljedećih će mjeseci nabaviti novu opremu i to zahvaljujući bespovratnim financijskim sredstvima ostvarenima iz Fonda solidarnosti Europske unije u sklopu natječaja nadoknada sredstava utrošenih tijekom potresa i nabava opreme i zaštitne odjeće oštećene tijekom potresa. Jasenovačkim vatrogascima na tom je natječaju odobreno nešto više od 282 tisuće kuna, što će, kao što smo rekli, vatrogasna društva utrošiti za nabavu nove opreme. Uskoro počinje Artopunktura, jedinstveni umjetnički projekt u organizaciji Turističke zajednice Grada Zagreba i partnera. Predstavit će se tako 23 umjetnička projekta koji pružaju terapiju umjetnošću i revitaliziraju grad. Projekt je zamišljen kao platforma za kulturu i umjetnost, gdje se zajedničkim umjetničkim djelovanjem na specifičnim točkama Zagreba želi probuditi njegovu vitalnu energiju. Drugo izdanje Artopunkture, jedinstvenog projekta Turističke zajednice Grada Zagreba i partnera, počinje 15. rujna. Tako će se predstaviti čak 23 umjetnička projekta koji pružaju terapiju Zagreba umjetnošću i revitaliziraju grad. Projekt je zamišljen kao platforma za kulturu i umjetnost gdje se zajedničkim umjetničkim djelovanjem na specifičnim točkama Zagreba želi probuditi njegovu vitalnu energiju. Premijerno izdanje Artopunkture održano je u rujnu prošle godine, obilježeno je raznovrsnim umjetničkim događanjima u Zagrebu. Iz toga smo se mi prošle godine odlučili nakon ozbiljne pandemijske godine. Prošla godina je još uvijek bila pandemijska, ipak zagrebati ozbiljnije i privući partnere u kulturi koji će pokazati što Grad Zagreb u jesenskom vremenu, ali naravno i kroz cijelu godinu, ali s fokusom na jesen, ima ponuditi ne našim građanima, nego svim našim gostima i turistima koji ponovno u sve većim brojevima iz svih krajeva svijeta dolaze u naš grad. Kroz Art Future, prvu izložbu digitalne umjetnosti u proširenoj stvarnosti u cijeloj jugoistočnoj Europi, Zagreb staje uz bok gradovima kao što su Berlin, New York, Toronto i Hong Kong, inače svjetskim predvodnicima u digitalnoj umjetnosti. Riječ je o izložbi u kojoj digitalni umjetnici iz svijeta, poput Inversa iz Italije, Kostas Picadas iz New Yorka, te Soliman Lopez iz Španjolske, ali ujedno i naši renomirani digitalni umjetnici iz Hrvatske, Igor Puškarić te braća Milivoj i Veljko Popović, će predstaviti svoja djela u proširenoj stvarnosti. Unutar Artopunkture ponovno će biti predstavljen projekt Ilica Kvart, čiji je cilj dugoročno promijeniti urbano iskustvo kroz društveno djelovanje umjetnika, udruga, sveučilišta, obrta i građana unutar zajednice. Ta misija služenja zajednici, odnosno rada sa zajednicom, to i da umjetnost uđe doista u zajednicu, da nije samo zatvorena u elitnim umjetničkim kulturnim ustanovama, nam je bila ključna. Čak i onaj ko ne ide, ne zalazi, počeo je komentirati, odnosno vidjeti to kao vrijednost, to da se događa, odnosno da postoji akcionizam na ulici, a koji ljudi, građani prihvaćaju kao svoj. Pozdravljamo ovo i posebno me veseli da je 6 zagrebačkih centara za kulturu ovaj puta uključeno, dakle, odnosno MSU, MUO, jel tako, i 4 centra za kulturu, dakle Dubrava, Maksimir, Peščenica i Trešnjevka. Centri za kulturu su također nama programski bitni, to su ti rasadnici kulture u kvartu, kulture i umjetnosti u kvartu, tako da jako mi je drago da ste njih uključili u ovaj koncept, u ovogodišnji koncept, jer mislim da oni mogu fakat značajno pridonijeti u tom približavanju umjetnosti i kulture javnosti. U širokoj paleti projekata i programa zasigurno će svi građani pronaći nešto za sebe. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. I večeras u 20 sati i 5 minuta pogledajte zabavnu emisiju Ljetni džir. Ostanite s nama i pogledajte još i vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.